Pozdrav ekipa, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas nastavljamo. Ovdje imamo drugog Kineza koji je doslovno umro je. Komplet restauracija ovog skutera, to ćete vidjeti u sljedećim minutama. Da krenemo od svih ovih naših stvari koje smo naručili. Ovdje imamo karburator, onda ovdje imamo novi starter, kućište cilindra sa svim dodatnim dihtunzima. Ovdje imamo dvije nove ručke, ovdje imamo novi taho, lijevu kočnicu i pokazivače smjera lijevo desno, paljenje dugih kratkih svjetala. I ovdje imamo akumulator novi, ulje za getribu, svječicu, filter goriva, filter zraka, cilindar, usisni dio, dva retrovizora, prednje svjetlo, lijevi i desni žmigavac. Motor imamo zadnje komplet svjetlo i ovdje kao što dole vidite imamo komplet sajlu za gas. Ovdje čekamo još trenutno da dođe komplet plastika za ovaj naš skuter, ali mi smo se odlučili da ćemo ofarbati taj naš motor u evo ovakvu boju Sia Peace boju. To boja ćemo Six od ovog motora u ovakvu neku mečkastu boju, pa ćemo vidjeti koliko će se to isplatiti. Svi ovi dijelovi koje sam pokazao, What's wrong with you? Trenutno stanje ovog našeg skutera je divlje. Dakle, sve je divlje, čak se ni ne vidi koliko je kilometara prešao, niti išta. Ali da, uglavnom ima svega, ima zaradit, prljavo, mrljavo, sve će se ovo obnoviti. Dakle, uklonili smo ovdje ovaj komplet rezervar. Ovako sad trenutno izgleda situacija kad smo rastavili ovaj cijeli tank. Sad ćemo ovo još sve do kraja urediti. Evo vidite trenutno stanje kako je, to ćemo sad sve urediti. Ekipa, skinili smo sad ovdje karburator cijeli jer svakako dolazi nam novi. Kad smo očistili tako da vidite zapravo kako sad izgleda ovaj očišćen dio gdje je bio karburator. Nastavljamo sa šlajfanjem svih dijelova od skutera. Ovako izgleda naš motor nakon skidanja sve kompletne plastike, nakon čišćenja samo ove, dakle naše lijeve strane koju smo očistili donekle da izgleda ok. Sad šta se bacamo? Bacamo se na posao čišćenje ove desne strane, tako reći ove štange koju ovdje vidite, čišćenje ovog središnjeg mosta, kako bi ja to nazvao. Ajde! Bravo, majstore! Pa skinjali smo ovdje sad, kao što smo rekli, cijeli zadnji točak. Skinuli smo ovdje poklopac, isto ovaj koji smo i prikazali. Dakle, stanje ovo naše je drastično, sve je prljavo, mrljavo, nikad to čišćeno nije. Bože sačuvaj na što to izgleda. Cijeli komplet auspuh je skinit, bože sačuvaj kako to izgleda. Čistimo ovo sve, kao što smo rekli, ispuštamo ulje iz getribe, iz motora i to će biti za to za danas. Čistili smo koliko god smo mogli. Ovaj dio ćemo ovdje još rastaviti komplet da isčistimo to sve iznutra u prljavštinu crnu. Ovo smo očistili donekle, ajmo reći, ne vrhunski, ali onako solidno. Dakle, da, sad se vraćamo na ispuštavanje ulja iz motora i ispuštavanje ulja iz getribe, kao što sam rekao. Krećemo. Evo ovako, kao što vidite, ulje je u katastrofalnom stanju. Vidite koliko je crno. Crni se, to nikad nije mijenjano. Ljudi moji, ulje treba biti zlatno, a ovo je crno i puno užasa. Evo ovako, ulje je dosta, ajmo reći, žučkasto, kao što se vidi ovdje. Ulje je jako žuto, što zapravo original je onako nekako naranđasta boja, svjetlo naranđasta boja. Ovo je ulje jako žuto i prljavo, ima svega unutri. Kao što vidite, nešto je ispalo, nešto crno iz getribe, ko zna.
Evo ovako kao što vidimo ekipa, neko je već ovdje stavljao friško steznik za ove šarafe, kako ga ja zovem plava tekućina, ona steznik za šarafe. Dakle sad ćemo jednostavno maknuti ovu kutiju odavdje. Evo ga ekipa, sad skidam ovu kutiju. Dosta prljavo i mrljavo. S ove strane isto, da ne pričam. Čađ i sve ostalo crno, bože sačuvaj. Remen je potpuno labav. Ovo će ići sve komplet na zamjenu, znači novi remen. Što vidimo ovdje je već neko stavljao i dihtung plave boje, tako da je to već jedanput bilo skidano. Znači sve komplet rastavljeno, nema doslovno više ničega osim te naše glave motora. Sad skidamo ovaj poklopac ili ti glavu gdje se nalazi trenutno naš cilindar. Imamo ovdje 4 šarafa, 1, 2, 3 i s ove strane naš 4. šaraf. Prije nego što odvojimo dakle ta 4 šarafa, obavezno morate skinuti ovaj šlauh naravno, jer bilo bi glupo da ga ne skinete. Evo ga ovako ekipa, skinuli smo poklopac, vadimo ovaj prvi dio ovdje. Evo ga ovako kad smo zamijenili sve, sad vraćamo dakle poklopac. Imate ovdje 3 šarafa, 1. Ovdje nam je drugi šaraf kao što vidite i ovdje s ove strane imamo 3. šaraf. Vraćamo sad komplet naš karburator. Najbitnije je da zategnete ovaj ovdje šaraf dobro i da upadne ravno u ovo svoje kućište kako je rečeno. Dakle onda imate ova 2 tu šarafa koja zategnete 12 do 15 Nm. Vraćamo zadnji komplet točak. Evo ovako sad kad je montirana zadnja guma prelazimo na poklopac od hlađenja motora. Evo ovako sad kad smo vratili poklopac od ventilatora za hlađenje motor, sad prelazimo ove 2 štange ovdje koje smo skinuli i obojali u crveno. Evo ga, dakle montirali smo sad i ove naše prednje 2 štange. Ko sad ovdje montiramo blatobran i auspuh. Sad kad smo stavili auspuh i blatobran, vraćamo se na gornji dio, a to je naš cijeli komplet rezervoar. Znači imamo ovdje 1, 2, 3, 4, onda ovdje 5, 6 i s ove strane 7 i 8. 8 šarafa da drži za tank. Dakle ništa komplicirano, koji u prijašnjem videu donji nam dio ide direkt ovdje sa naše desne strane gdje nam se nalazi zrak, a ovaj naš gornji dio vodi direkt do ovog našeg filtera goriva i tu se spaja s ove naše donje strane direkt u karburator. Dakle tu je još ostala sama struja od karburatora koja se kopča tu i onda ostalo je to. Rezerva još samo ima svoju naravno struju i tu smo zapravo skužili grešku. Naime ovaj kabel je puko kao što vidite, tako da kad bi ga upalili ne bi dobili koliko goriva bi imali u rezervoaru. Dakle to na tahu ne bi radilo nažalost, ali evo grešku smo otkrili, sad nastavljamo dalje, sad ćemo lijepo to spojiti sa ovim malim razvodnikom i onda vraćamo se dalje na posao. Sad smo montirali kao što vidite ovo naše zadnje svjetlo, dakle jedan šaraf, drugi šaraf i s ove naše donje strane isto ova 2 šarafa. Ovdje sa strane imate isto jedan i drugu ovdje rupu koja se kači zapravo na plastiku, kopča se normalno ovdje. Dakle, jedan jedini pin koji imate za ukopčat. Dakle, zadnji dio smo sad, ajmo reći donekle, sve riješili. Evo ga ekipa, dok smo mi šarafali u ovoj našoj garažici i grijali se, vanje nam je malo napadao snijeg. Evo kao što vidite, napadao nam je lijepi snješko bijelić. Tako da, ide gas. Pa sad se vraćamo na stavljanje dihtunga i vraćanje nazad našeg poklopca od ketribe. Pa dihtung je stavljen, sad nastavljamo dalje. Pa kako izgleda sad kad smo montirali naš poklopac od ketribe. Gas je namješten, dakle sve perfekt u redu. Sad ćemo montirati još ovdje samo ovu bočnu plastiku i onda se vraćamo na akumulator i prvi start.
prije nego što pokrenemo ovaj motor moramo sipati motorno ulje. Dakle, sipamo isto kao i onaj naš prvi motor 10V40 od Enia i naravno stavljamo novi filter ulja. Isto kao i što ćemo ovdje sipati s ove strane od Getriebe ulje, tako da već je sve pripravljeno. Sad ćemo samo na brzinu sipati i onda ćemo spojiti akumulator i ide start. Spojili smo sada akumulator, sad idemo na probno paljenje.